optužbe i na vaš račun, ne samo da traže smjenu glavne državne odličnosti, nego da bi vi trebali podnijeti ostavku jer ste utjecali, vršili pritiske na odvjetništvo u slučaju Žalac. Gospodin Grmoja i gospođa Orešković su izvali tijelo. Pa dobro, s njima smo se poigravali na aktualnom satu, ako treba ponovno možemo opet. Imali još pitanja? Vjerujem da ste vidjeli ovoga nove informacije, optužbe koje je iznio Zdravko Mamić, da je potplaćivao čak 50 sudaca. S obzirom na ovu prošlu situaciju sa jednakim tvrdnjama, mislite li da ima tu osnove za neku širu istragu među sucima na temelju njegovih riječi ili da su to neozbiljne? Pa ne znam, pročitao sam tu informaciju, pa ima koja je nadležna to provjerava. To sigurno neću provjeravati ja kao predsjednik Vlade, niti članovi Vlade. Postoji državno odvjetništvo, postoji USKOK, postoji policija, nek rade svoje posao. Mislite li da bi trebala neka istraga opsežnija? Pa ako neko kaže javno da je, šta ste rekli, potplaćivao 50 sudaca, sigurno će neko koji je za to zadužen, to baš nije nešto normalno, niti zakonito, provjeriti o čemu se radi. Evo, samo još... Ja pretpostavljam, ne diktiram i naređujem. I nisam državni odvjetnik. Samo još jedno pitanje što se tiče ovoga jučerašnjeg posjeta, završio je. Imate li kakvu poruku za one građane koji kritiziraju kupnu aviona naspram nekih drugih prioriteta koje vide bolnice, škole, obnova, tako dalje? Pa imam. Zdravstveni sustav funkcionira. Nikada korona nije dovela na rub funkcionalnosti naš zdravstveni sustav. Kod nas su zdravstvene usluge i dostupne i u odnosu na mnoge druge zdravstvene sustave gotovo pa besplatne. A što se tiče investicije u škole, obrazovni sustav, znate i sami da milijarda eura iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti je usmjerena upravo na investicije u obrazovanje. Mislim da će baš ovih dana već krenuti prvi natječaj koji raspisuje Ministarstvo znanosti i obrazovanja za provedbu projekata iz NPO-a. Dakle, kao što moramo to imati na umu, Vlada brine o svemu. Dakle, mi ne možemo zauzeti neki parcijalni stav kao što mogu neki drugi akteri koji brine samo o jednoj interesnoj skupini. Dakle, mi moramo uvijek računati o tome da ljudi imaju plaće, da stižu mirovine, da funkcionira zdravstvo, da funkcionira socijala, da imamo snažnu hrvatsku vojsku, da imamo učinkovitu hrvatsku policiju, da damo sva prava koja su zaslužili hrvatski branitelji, da potičemo gospodarstvo, da potičemo turizam. Dakle, svi elementi su nama na stolu i mi se stalno bavimo se svime, možda smo jedini koji moraju brinuti baš o svim mogućim aspektima za razliku od svih drugih. I zato ovakav iskorak kako smo napravili jučer, a to je kupnja višenamjenskih borbenih aviona Rafale, dakle najmodernije tehnologije koja postoji na temelju vrlo kvalitetnog i jasnog procesa i natječaja koji se vodio. Uspostavljanje strateškog partnerstva, suradnja obrambenih industrija Francuske i Hrvatske koja će uslijediti, ukupna gospodarska suradnja, doprinos jačanju europske obrane, doprinos temi strateške autonomije na razini Europske unije, kapacitet odvraćanja u smislu pomisli bilo koga da ugrožava teritorijalni integritet ili granice Hrvatske, je toliko snažan i veliki iskorak da što se tiče Hrvatske vojske, koju smo, kao što se sjećate, na temelju rebalansa u ovoj godini, osigurali 7 milijardi 190 milijuna kuna, što je najveći proračun, vjerojatno, od vremena Domovinskog rata. Ne možemo biti jako zadovoljni. Ja mislim da je to fenomenalan iskorak i da je to iskorak koji se čekao 30 godina. Dakle, ako pitate bilo koga ko se bavi obrambenim pitanjima, pitanjem zrakoplovstva vojske, nisam ja čuo bilo koga ko se s time bavi stalno, niti trunku nezadovoljstva. Generalni komentar.